Dragi moji, osobita mi je čast i zadovoljstvo dobro jutro poželjeti vam iz Gudovca. Kako vidjeti Gudovac u samo nekoliko minuta? Moja malenkost smatra najbolje iz automobila. U ovih sveukupno 500-tinjak kuća na samo 5 km od Bjelovara mirno živi 1300 Gudovčanki i Gudovčana. Škola je u Gudovcu od 1793. Ispred nje igra se čak 20 prvačića, što je znak da je s natalitetom ovdje sve u redu. No ono po čemu je Gudovac najpoznatiji je Međunarodni stočni sajam. Ovako to izgleda u Gudovcu početkom rujna. A ovako 20-ak dana kasnije. U svoj ured stiže jedan od najmlađih političara u zemlji, Dario Hrebak. Još nema 30, a u politici je već 7. Predsjednik je mladeži svoje stranke, bit će na listi za parlament, ali najteže mu je biti predsjednik mjesnog odbora rodnoga mjesta. Vjerujte mi, tu je najteže. Jer tu te ne poznaje kao političar, tu te znaju kao Darija, kao malog Darija. Ona još uvijek mene neka zovu mali, ne? Sajam je, pričam, i mještanima dvostruko koristan. Em zarade iznajmljujući svoja dvorišta za parking, em im pruža teme za razgovor. Uvijek čakulaju ovdje po našim u 2 ugostiteljska objekta, tko će doći na sajam, da li će doći predsjednik, da li će doći premijerka, koji su sve političari bili na sajmu i ko je kome tamo što rekao. Kad prođe sajamska groznica, zavlada nogometna. Ovdje nogomet nije prva sporedna stvar na svijetu, nego prva osnovna. I sam ga je igrao u NK Lasti. Loptu mu je dodao 3. put zaredom tajnik kluba Emil Jagnjić. Klub Lasta postoji davne 1950. godine, 10 godina prije nego sam ja rođen. I moj otac je tu ostavio dio svojih lijepih dana. Volio je taj klub, ja sam to naslijedio, sam od Sinja rodom potječem. A tamo znate kako su vatreni navijači i nogometaši. Znači, meni je Lasta sve u srcu, da. Klub igra u prvoj županijskoj ligi. Ima nogometnu školu, 108 igrača, 3 igračice i mnoštvo pehara. A ime nije dobio po pticama. Nisu se mogli sjetiti koje će ime dati klub. I jedan od njih je imao bicikl na kojem je na njegovom guvernalu je pisalo Lasta. Dakle, to je ona famozna Lasta, tvornica bicikala, i po njoj je klub praktički, dakle po tom guvernalu je klub dobio ime. Ovo je najstarija gudovačka građevina, crkva Svetog Petra iz 13. stoljeća. Ovaj gospodin zna sve o njoj i sve o mjestu. Zove se Dragutin Belošević i od njega ćemo uskoro doznati da ime Gudovca sa Gudama veze nema. Pa po plemiću jednom Gud se zvao u ono vrijeme, u 14. stoljeću još se spominje Gudovac, i plemić neki Gud je tu bio negdje u Križevcima ili Čazma je tu bila spominjana, pa neka pukovnija i tako dalje, tako da je taj plemić Gud, po njemu je dobilo naziv Gudovac. Ispod crkve ovi kukuruzi kriju ostatke tvrđave Gudovec. Zanimljivo je da je na čak 2 stoljeća potpuno nestao iz povijesti. Smatra se da su mu trag od 15. do 17. stoljeća zameli, uništivši ga Turci. Ništa čudno da Dragutin zna povijest mjesta. I sam ju je stvarao, jer na čelu mjesta je donedavno bio od 57. Je li sad ljepše ili je nekad bilo ljepše za vas? Ja sam bio mlad, pa mi je bilo onda lijepo. A sad? I sad mi je lijepo, sad sam u penziji, opet mi je lijepo. Svoje sumještane hvali na sva usta. Kaže da nema njih ne bi bilo ni struje, ni ceste, ni plina, ni vodovoda. Gudovačka je deviza uradi sam. A imaju sve, samo kanalizaciju ne. A i to će brzo, bez sumnje. Evo u Gudovcu nismo pronašli niti jednu jedinu gudu, ali smo zato našli magarca Rokija. I on i ja vas pozdravljamo. Želimo vam ugodan ostatak dana i vidimo se u Patkovcu.